Ljubav je nešto što se ne može izbjeći, a kad se dogodi, ne može se kontrolirati. Ljubav je sveta tajna duša. Ljubav ne gleda očima, već s dušom. Ljubav je jedina stvar koja raste kad je dijelimo. Ljubav je snaga koja vodi i osvjetljava put. Ljubav je izbor koji činiš svaki dan. Ljubav je ono što osjećaš. Nema riječi koje mogu opisati ljubav, moraš je osjetiti. Ljubav je jedina riječ koja znači sve. Ljubav nije nešto što se pronalazi, ljubav je nešto što se gradi. Ljubav ne traži savršenstvo, već pronalazi put prema srcu koje ju može prihvatiti. Ljubav je jedini jezik koji mogu razumjeti svi ljudi. Ljubav nije ono što čini svijet kružnim, već ono što ga čini putujućim.